Dobar dan svima, hvala vam lijepo na dolasku što ste se odazvali našoj konferenciji za medije. Kao što ste vidjeli u pozivu, tema je zakon o obnovi, recimo to tako kolokvijalno, i prateći zakoni. Naime, željeli bi skrenuti pažnju javnosti Hrvatske na činjenicu da smo predložili i u proceduru uputili zaključak vezano uz ovaj zakon, kojem tražimo od Vlade Republike Hrvatske da u učincima provedbe naslovnog zakona izvještava Hrvatski sabor svakih 6 mjeseci. Zašto smo to učinili? Zbog toga što je dosadašnji tijek obnove, koje zapravo i nije bilo, ali je bio izuzetno netransparentan. I mislimo da hrvatski građani itekako zaslužuju znati kako se njihov novac troši, ne zbog nas tu koji sjedimo u Saboru, nas 151, nego zbog hrvatskih građana koji zajedno s nama plaćaju porez. Mislimo da bi ovim zaključkom dobili na transparentnosti samog postupka obnove, da bi također potakli Vladu da obnova bude efikasnija, bolje organizirana i u ostalom je da hrvatska politička, ali svaka druga javnost ima pravo znati kako se njihovi novci troše, odnosno kako tječe tijek obnove. Kada govorimo o obnovi, mislimo da su ovdje prisutna zapravo dva aspekta. Jedan je obnova nekretnina za život, dakle u kojima ljudi žive, što je zapravo solidarnost na djelu i tu je Hrvatska kao i puno puta do sada pokazala da je solidarna, da želi pomoći onima koji su zaista bili pogođeni potresom. Tu prije svega mislim na Baniju, Sisak, ali naravno i na Zagreb. Međutim, sa novim prijedlogom zakona, ovaj o kome ćemo glasati danas, pod krinkom obnove Banije zapravo špekulanti i mešetare u Zagrebu. I to je jako velika dvojba koju imamo. I zbog toga zapravo smo i sazvali ovu presicu jer želimo ukazati na ova dva aspekta koja apsolutno nisu ista. Dva pogleda na ovu problematiku dati će vam moje kolega i kolegica. Prvo bih zamolio kolegu Zvanu Brumnića nekoliko riječi o obnovi Zagreba, a onda Ivana Posavec Krivec nekoliko riječi o Bani. Zvane. Hvala lijepo. Poštovani novinari, poštovana javnosti, mi kao zastupnici u Hrvatskom saboru, velika većina nas je 2 puta poklonila povjerenje ovoj vladi po pitanju zakona o obnovi. Ono što danas mogu reći s ovog mjesta, vlada je izigrala to povjerenje. To povjerenje je bilo dano da pokaže ono što je u tom trenutku pokazali građani Republike Hrvatske, a to je solidarnost. Iz toj solidarnosti, kad pogledate prvi prijedlog zakona, u kojem se obnavljala stambena nekretnina u kojoj je čovjek živio, danas smo došli do toga da se obnavljaju sve nekretnine, bile druge, treće, pete ili 20. u gradu Zagrebu. Razdjeljujem grad Zagreb i Sisačko-Moslovačku, Krapinsko-Zagorsku, Zagrebačku županiju iz jednostavnog razloga, zato što kad nitko nema potrebu, odnosno nikakvu želju mešetariti u Glini sa nekretninama, jer tamo jednostavno nemate što mešetariti. Tamo ljudi traže osnovnu mogućnost za život. A u gradu Zagrebu ovim izmjenama zakona praktički vlada je nekome ko je znao kakve će izmjene biti, omogućila zaradu. I to je ono što nije trebalo biti. Zadatak Hrvatskog sabora, zadatak onih koji donose zakone, je da ljudima u Republici Hrvatskoj osigura dom, da osigura pristojan život, a ne da osigurava mešetarenje. U ovom zakonu su ponovo procedure napravljene netransparentnima. U ovom zakonu sa svim izmjenama ponovo imamo pravilnike i programe mjera koji će se naknadno raditi negdje drugdje, a da o tome nitko neće biti obaviješten. Ja osobno, nakon što me neko 2 put prevari, 3. put ne mogu pokloniti više povjerenje,
ali se iskreno nadam da sve ovo što sam ja pročitao da će se događati u ovom zakonu se neće dogoditi i da će obnova biti provedena kvalitetno. Kažem, osobno mislim da griješe u ovome što rade. Žao mi je što premijer koji je pravnik nije pročitao što šalje pred Hrvatski sabor i što želi da se usvoji, ali kažem, s druge strane, zbog građana Republike Hrvatske, nadam se da će obnova biti provedena korektno. Evo, hvala lijepo. U kojoj se prvenstveno moramo obratiti onim ljudima koji su stradali u ovom potresu. Tih ljudi ima u Zagrebu, tih ljudi ima u Krapinsko-zagorskoj županiji, u Karlovačkoj županiji i ponajviše u Sisačko-moslavačkoj županiji. Na prostoru Banije, upravo tamo gdje se dogodio razorni potres krajem prošle godine, i danas u ovo hladno jutro ljudi žive u kontejneru, u neadekvatnom kontejneru, u kontejneru bez grijanja, u kontejneru u kojem se kondenzira vlaga i ona curi niz stjenku kontejnera. U tom kontejneru smještena su mala djeca. Ali čak i uz tu činjenicu, na toj Baniji još uvijek je 310 obitelji koje nisu dobile adekvatan smještaj, a koje imaju crvenu naljepnicu. To je razlog zbog kojeg mi moramo promišljati o brzoj obnovi, o obnovi koja će biti kvalitetna, ali i obnovi koja će biti solidarna. I u tom smislu, što se tiče obnove Banije ili Banovine, mi nemamo dileme. Mi želimo da se ljudi što prije vrate u svoj dom, ali da im se pritom obnove i njihovi gospodarski objekti. Ono što je za njihov život tamo presudno. Riječ je o ruralnim sredinama koje se ne mogu uspoređivati sa prostorom grada Zagreba. Mi ne možemo na Baniji govoriti o blokovskoj obnovi, ali mi na Baniji moramo govoriti o obnovi OPG-a, o obnovi infrastrukture, o obnovi poljoprivrednih objekata i obnovi crkve. Samo ću vam reći da zadnji razgovor sa čelnicima u Glini je dao takve informacije od kojih vam se krv sledi i koža naježi. Evo, ponovit ću vam samo neke stvari ovdje. Dakle, cijela Banija grije se na kruta goriva. Najviše se griju ljudi na drva. Na drva koje izvlače iz svojih šuma. Danas, da bi konstrukcijski obnovili dimnjak, oni moraju platiti 25.000 kuna elaborat. 25.000 kuna je za te ljude nedostižan novac. Da oni taj novac imaju, oni bi svoju nekretninu već koliko toliko obnovili, ušli bi u nju, a ne bi čekali zimu, nažalost bojim se i proljeće, i opet vruće ljeto koje slijedi u kontejnerima. Stoga, apeliramo na vladu da se spusti s Markovog trga i da konačno zdravim očima vidi kako ljudi na Baniji žive. To je neusporedivo sa onim što se u obnovi nudi kroz ovaj zakon. Apeliramo da se tim ljudima pomogne hitno i apeliramo da se nađu sredstva koja će ubrzati obnovu. A onda, uz to sve skupa, apeliramo i da se na Baniju vrati život. I vraćamo se na tezu revitalizacije. Jer malverzaciju oko obnove ljudi su na Banovini već jednom doživjeli. Doživjeli su ju nakon obnove poslije Domovinskog rata. To još jednom ovim ljudima tamo ne možemo priuštiti. Moramo ih vratiti u njihove sigurne domove, moramo im vratiti život na taj prostor i moramo im vratiti posao. Dakle, dva su aspekta obnove Banovine, to je obnova stambenog i gospodarskog prostora, ali i obnova života. To je za nas jednako vrijedno, jednako teška obnova i očekujemo da ona što krene što ranije. Ako je ovaj zakon put da do te obnove dođe, onda ćemo mi o tom zakonu imati svoj stav, ali ćemo isto tako imati priliku koju moramo pružiti tim ljudima. Evo, toliko u nadi da će uistinu do te obnove i doći.